s obzirom da je naš petogodišnji sin imao problema sa socijalizacijom, sa pažnjom i koncentracijom, čuli smo za neurofeedback i terapije, te smo se odlučili da posjetimo jednu od kancelarija u Sarajevu, gdje smo dočekani od veoma ljubaznog osoblja koje nam je veoma ljubazno i pažljivo pokazalo šta nas očekuje, šta možemo očekivati, te kako ćemo dobiti i na koji način će se prezentovati poboljšanja ili ne. Tako da smo radili prvih 15 terapija, nakon čega je dijete pokazalo veliko poboljšanje i preporuka je bila da se nastavi sa još 15 terapija, nakon čega smo od doktorce Ankice dobili izvještaj u kojem su svi parametri i svi okviri koji su neophodni za normalan razvoj djece, njihovu socijalizaciju, govor, koncentraciju i pažnju bili odlični, te je dijete uspješno zaključilo ovaj tretman terapijama i nakon nekog vremena i mi to primijetimo na njemu da je došlo do poboljšanja njegovih socioloških vještina i svih drugih elemenata koji su ključni za razvoj djeteta s obzirom da on ove godine polazi u školu. Hvala doktor Cankci i hvala naročito ljubaznom osoblju u Sarajevu.